Prije dženaze i ukopa u Bosanskom narodnom pozorištu u Zenici održana je komemoracija kojoj su prisustvovali članovi obitelji, brojna izaslanstva, zaposlenici rudnika mrkvog uglja i građani. Premala je bila dvorana da primi sve koji su se htjeli oprostiti od pet heroja. Samo rudari znaju kakav je osjećaj silaziti u mračne bosanske jame, kako bi za sve nas osigurali crno zlato. Nikada niko osim njih neće moći shvatiti kako je to. Zato mislim da trebamo slušati rudare. Oni nikad ne traže mnogo, a uvijek su spremni dati puno za ovu zemlju i ovaj narod.